kužem da vi ste naša ljubav. Ti ne možeš tako mene vrijeđati. Ovo nije vrijeđanje, ovo su ti činjenice. Ne možeš me vrijeđati i prozivati. Ti ne možeš tako mene vrijeđati. Ovo nije vrijeđanje, ovo su ti činjenice. Ne možeš me vrijeđati i prozivati. Sjediti u Jasmininom društvu je jako teško. Jer ona očito ima neki svoj problem u glavi koji niko od nas ne može definirati.